Dobar dan. U današnjoj emisiji Putem europskih fondova pripremili smo intervju s europskim povjerenikom za regionalnu politiku Johannesom Hannom. Kako uz pomoć europskih fondova Slavonski Brod rješava problem vodoopskrbe i odvodnje. 2011. godina obilježava se kao Europska godina volontiranja. Posjetili smo hrvatske volonterske centre. Početkom tjedna u Hrvatskom državnom arhivu u Zagrebu predstavljeni su projekti i uručeni ugovori o dodjeli bespovratnih sredstava unutar grant sheme Mladi na tržištu rada. Šef delegacije Europske unije u Hrvatskoj Paul Van Doren istaknuo je kako je porast broja nezaposlenosti mladih u Hrvatskoj gotovo alarmantan, te da Europska unija kroz svoje mjere i programe želi pomoći kako bi se potaknulo zapošljavanje mladih. S obzirom na uočeni trend porasta nezaposlenosti mladih, ministar gospodarstva, rada i poduzetništva Đuro Popijač naglasio je kako se provodi niz projekata s ciljem smanjenja nezaposlenosti. Unutar grant sheme Mladi na tržištu rada ukupno je potpisano 23 ugovora o bespovratnoj dodjeli sredstava u ukupnoj vrijednosti od oko 17 milijuna kuna. Korisnici bespovratnih sredstava dolaze iz privatnog, civilnog i javnog sektora, te uključuju privatne tvrtke, pučka učilišta, nevladine udruge, lokalne i područne razvojne agencije i tijela lokalne i područne samouprave. U Ministarstvu gospodarstva naglašavaju kako osim još nekoliko natječaja pripremaju i radionice na kojima se može besplatno educirati o pisanju projekata za natječaje, a koje će se održavati po cijeloj Hrvatskoj. Više informacija o projektima, otvorenim natječajima te radionicama može se naći na www.mingorp.hr. Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa ovaj je tjedan održalo 2 okrugla stola pod nazivom Znanost i inovacije u sveučilišnim centrima u Osijeku i Splitu. Svrha okruglog stola je izgradnja dugoročnih partnerstava između ustanova koje se bave znanstvenim istraživanjima te gospodarskih subjekata kroz prezentaciju njihovih kompetencija, stručnosti i usluga te analizu potreba za suradnjom. Okrugli stol Znanost i inovacije financiran je sredstvima instrumenata predpristupne pomoći Europske unije te se provodi u okviru Fonda za ulaganje u znanost i inovacije. Cijela je shema namijenjena jačanju konkurentnosti hrvatskog gospodarstva, upravo poticanjem suradnje između sektora znanosti i industrije. Do sada je u okviru ove sheme dodijeljeno više od 2 milijuna i 600 tisuća eura za aktivnosti transfera tehnologije i komercijalizacije rezultata istraživanja, koja se provode na ustanovama visokog obrazovanja i znanstvenim institutima. Idući tjedan održat će se još 2 okrugla stola, 11. svibnja na Sveučilištu u Zagrebu, a 12. u Rijeci. Sudjelovanje je besplatno, a više informacija i obrazac za prijave mogu se naći na web stranici projekta www.sif-croatia.com. U povodu obilježavanja Europskog tjedna u organizaciji Ministarstva vanjskih poslova i europskih integracija i delegacije Europske unije u Hrvatskoj u subotu 7. svibnja organizira se središnja proslava Dana Europe na Cvjetnom trgu u Zagrebu. Program započinje u 10 i trajati će do 13 sati. Na infoštandovima dijelit će se informacije i publikacije tijela državne uprave o procesu pristupnih pregovora te o mogućnosti korištenja sredstava iz EU fondova. Europski povjerenik za regionalnu politiku Johannes Hahn prošlog je tjedna posjetio Hrvatsku. S njim smo razgovarali o tome kako Hrvatska koristi predpristupnu pomoć Europske unije. Povjerenik Europske unije za regionalnu politiku Johannes Hahn posjetio je Hrvatsku 28. i 29. travnja gdje je s hrvatskim vlastima razgovarao o tome kako Hrvatska koristi predpristupnu pomoć Europske unije. Prilikom posjeta povjerenik Hahn pozvao je hrvatske vlasti da povećaju stručnost timova i struktura te naglasio kako je od ključnog značaja raspoloživo vrijeme do pristupanja iskoristiti za punu pripremu za projekte u sklopu kohezijske politike Europske unije. Naglašeno je kako je nedavno zatvaranje poglavlja o regionalnoj politici napredak u pristupnim pregovorima s Hrvatskom. Povjerenik Hahn prisustvovao je Dunavskoj konferenciji u Vukovaru koja okuplja predstavnike podunavskih zemalja. Prije dolaska na funkciju u Europsku komisiju imao je niz značajnih funkcija u Austriji. Među ostalima bio je ministar znanosti u austrijskoj vladi. S povjerenikom Hahnom razgovarali smo u Slavonskom Brodu, gdje se provodi prvi projekt otpadnih voda odobren u Hrvatskoj u sklopu IPA programa. So can you tell us what Danube strategy will bring to Croatia and to the other countries? No, the idea of the Danube strategy is to involve all the countries being along the Danube, which are altogether 10, but we have invited 4 others because there are tributaries linked to the Danube. And so it's important to create this macro-regional strategy
to solve some of problems and challenges which can only be solved if regions work together, member states, not member states, simply states along the Danube work together, for instance, navigability, fight against the pollution of the water and the tributaries, improve living conditions of people, having better access, for instance, to cultural sites, etc. So there are a lot to improve the security situation in the region. These are all aspects which are part of this strategy. You mentioned regions, so what are the main goals of regional politics in European Union? There are two main objectives. One, the traditional one, is to reduce the disparities between the regions. We have altogether 271 regions all over Europe, with certainly different levels of welfare for the people, and the idea is to reduce this welfare and to create better living conditions, because our main objective is to give people a perspective to stay in the region where they have been born, and we know that people like to stay there. And the second one is to use simple regional policy to implement European common projects in an appropriate way, because this is the only possibility to implement common European ideas like fight against poverty, increase the portion of renewable, having more academic, educated people, and so on. This has to be done everywhere in Europe, and this is exactly the task also of regional policy. Can you give some advice to Croatian authorities and our government how to prepare for future funds when we will be in European Union? Yeah, that's why we have this instrument of pre-accession funds, which are, for instance, used already here at this plot for this water supply and sewage plant, in order to get the first idea what does it mean to be a member of the European Union in terms of cooperation or use of European structural funds. So everybody can be trained on the job, if you like, how to spend the money in an adequate way. And I think this is exactly what should be done, and what is done here in, I think, a good and excellent way. And I hope the Croatian authorities can make fully use of the available amount of money, which is from the structural funds for this year, 60 million euros, but I'm rather confident that this will happen. Projekt Sustav vodoopskrbe i odvodnje s uređajem za pročišćavanje otpadnih voda trebao bi riješiti probleme građana Slavonskog Broda, kada je u pitanju vodoopskrba i odvodnja. Projekt se realizira uz pomoć sredstava Europske unije. 26-godišnji Valentin Stjepanović i 71-godišnji Mihajlo Čučman stanovnici su Brodskog Vinogorja, jednog od naselja Slavonskog Broda. Kažu, ni za što ne bi mijenjali slavonsku ravnicu, no postoje problemi čiji rješenje ne mogu dočekati. Trenutno imamo problem u cijeloj ulici, odnosno u cijelom naselju, što se tiče smrada iz sabirnih jama koji jesu djelomično vodonepropusne, ali to se nikad ne može dovoljno sanirati. Znači imamo problem sa vodoopskrbom jer samo dio naselja ima vodu. Ja imam i bunar tu, ali vodu sam nosio na analizu, nije za piće. Jer normalno nizbrdo probijaju septičke i zagađuju bunare. A viši predjeli nemaju vode, mi ovdje još tu nižije imamo, ali kanalizacija je užas. Kako bi se tom problemu stalo na kraj, Slavonski Brod ušao je u projekt Sustav vodoopskrbe i odvodnje s uređajem za pročišćivanje otpadnih voda. Riječ je o IPA projektu iz područja voda predviđenog u operativnom programu za okoliš 2007. do 2011. vrijednom 29,6 milijuna eura. Prema okvirnoj direktivi o vodama i onim direktivama koje propisuju, prije svega direktiva o vodi za piće, koja je bitna za vodoopskrbu, mi imamo izuzetno korektnu suradnju i svi naši projekti u pravilu uključuju i dio izgradnje sustava vodoopskrbe i osiguranje kvalitete pitke vode. Uz Slavonski Brod ovaj projekt provode i gradovi Knin i Drniš, a u pripremi su još Sisak i Poreč, sve u cilju povećati kvalitetu života njihovih građana.
Trenutno se u gradu na 2 lokacije izvode radovi. Kako je krenula građevinska sezona, izvedeno je negdje oko 2,5 km kanalizacijske mreže i po termin planu izvođača planira se svih 36 km kanalizacije i 8 km cjevovoda vode započeti u ovoj godini, a predviđeno je u 2 godine da se završi kompletan projekt. Za građane Slavonskog Broda ovo će označiti velike pomake, jer će se proširiti mogućnosti za priključenje na kanalizacijsku i vodovodnu mrežu, što stanovnicima pojedinih naselja trenutno predstavlja velike probleme. Gospodin Mihajlo vodu iz bunara koristi tek za zalijevanje cvijeća, a Valentinu Stjepanoviću dosta je kupovanja vode za piće. S ovim rješenjem mi dobivamo jednu lakoću življenja, odnosno nešto što bi jedan grad kao što je Slavonski Brod trebao ponuditi svojim korisnicima, znači svojim stanovnicima. Nakon predpristupnih fondova ulaskom u Europsku uniju otvaraju nam se strukturni fondovi. Za njih je već pripremljeno čak 39 projekata ovakve vrste, ukupne investicijske vrijednosti preko 900 milijuna eura. 2011. godina obilježava se kao Europska godina volontiranja. Posjetili smo hrvatske volonterske organizacije kako bi provjerili kakva je suradnja s institucijama i dobivanjem potpora putem predpristupnih fondova. Povjesničara Davora Pavičića, magistru za ekologiju i zaštitu prirode Galu Podgornik i defektologinju iz Slovačke Anu Valčak povezuje ljubav prema volontiranju. Preko programa Mladi na djelu sam volontirao u Grčkoj od 2008. od kolovoza do kolovoza 2009. znači 12 mjeseci u jednoj maloj ruralnoj sredini na granici sa Albanijom i Makedonijom, točno na Presponskom jezeru. Uglavnom sam volontirala na kampovima, to su znači po 2 tjedna se ide grupa ljudi međunarodno. Znači zemalja volontira na jednom mjestu, pomažu tako lokalnoj zajednici. Ja sam to radila u Hrvatskoj, na Cresu i u Kuterevu utočištu medvjeda. I started to volunteer 8 years ago and it was like a straight way for me to find a job, and then I was like a professional program specialist, so like a kind of project specialist in Poland. And over here I'm just developing my experience connected to this. 2011. godina obilježava se kao Europska godina volontiranja. Komisija je za Europsku godinu volontiranja predvidjela proračun od 6 milijuna eura, te dodatni iznos od 2 milijuna eura za pripremne radnje u 2010. godini. U obilježavanje su se uključile i hrvatske institucije. Ministarstvo obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti uključilo se u Europsku godinu volontiranja prvenstveno kroz povjerenstvo za obilježavanje Europske godine volontiranja. To je vladino povjerenstvo koje čine razni predstavnici tijela državne uprave, organizacija civilnog društva, poslodavaca, novinara, lokalnih zajednica i drugih koji rade na razvoju volonterstva u Republici Hrvatskoj. Hrvatsku mrežu volonterskih centara čine regionalni centri Split, Rijeka, Osijek i Zagreb. Svi oni imaju samo riječi pohvale kada je u pitanju suradnja s institucijama i dobivanje potpora putem predpristupnih fondova. U volonterskom centru Zagreb ističu kako su 2009. godine preko 2 projekta financirana od strane Europske unije doživjeli veći uzlet svog rada i aktivnosti, a ove su godine krenuli i s novim IPA projektom vrijednim 125.000 eura. Ove godine je sada u tijeku provedba projekta koji je također financiran iz predpristupnih fondova IPA 4. komponenta razvoj ljudskih potencijala. Projekt poticanja zapošljivosti marginaliziranih skupina kroz inkluzivno volontiranje. Volontiranjem se bave milijuni stanovnika Europske unije. Ljudi od 7 do 77 godina mogu i doprinose svojim zajednicama, a sugovornici iz naše priče potvrdili su da je takvo iskustvo zaista vrijedno i za samog volontera. Stječu se nekakva znanja, vještine i kompetencije koje su korisne i nakon obavljanja volonterske službe, prvenstveno recimo pri zapošljavanju ili pri daljem obrazovanju, ali i u svakodnevnom životu. Za mene različita znanja, vještine koje naučim na tim kampovima, od fizičkih poslova, kako kopati, raditi sa krampom, što u životu nisam. How to deal with project, how to organize yourself, how to find the correct people to do the project, how to actually identify the needs of the societies and connect it together and have a nice project at the end that everybody's happy and satisfied about it.
povodom obilježavanja 2011. Europske godine volontiranja delegacija Europske unije u Republici Hrvatskoj u suradnji s Ministarstvom obitelji, branitelja i međugeneracijske solidarnosti Republike Hrvatske i Hrvatskom mrežom volonterskih centara raspisuje natječaj za novinarsku nagradu Europske godine volontiranja. Nagrada će biti dodijeljena krajem godine povodom Međunarodnog dana volontiranja. Volonterstvo sadrži velike, ali za sada nedovoljno iskorištene mogućnosti za društveni i gospodarski razvitak Europe. Želite li se priključiti Europskoj godini volontera ili čak postati volonterom, više o programu događanja možete saznati na stranici www.mobms.hr. Reprizu emisije možete pogledati u utorak u 23 sata iza trećeg dnevnika HTV-a. Više informacija o emisiji, ali i fondovima EU možete naći na našoj Facebook fan stranici, a video priloge iz emisije možete pogledati na našem YouTube kanalu.